Staviti ruke na tvoja ramena kao nekad, poljubi me nježno, za ona dobra, dobra, dobra stara vremena. Kakva je dobra, ja ti te opet, i opet, i opet. Staviti ruke na tvoja ramena kao nekad, poljubi me nježno, za ona dobra, dobra, dobra stara vremena. Vidjeti se opet, i opet, i opet. Staviti ruke na tvoja ramena kao nekad, poljubi me nježno, za ona dobra, dobra, dobra stara vremena. Večeras je naša festa, večeras se vino pije, se ima, nek se ima. Večeras je naša fešta, večeras se vino pije, nek se igra, nek se
biva, jer gore biva razda nešto nije, jer gore biva kaj za život nije. I da nije ljubavi, da nije ljubavi, da nije ljubavi, ne bi svita bio. Ti mene ni tebe, ni mene ni tebe. Palile se brožanke, da su večere spričanke, ali sad ti mago, samo ime mago, a ime šašu buja. Svirajte, svirajte, pjesmu ponesite njoj. Svirajte, pjevajte u čaši, kasnije se ona ne razumije, moje jaše je od nje i zove me. Svirajte, svirajte, pjesmu ponesite njoj. Svirajte, pjevajte u čaši, kasnije se ona ne razumije, moje jaše i zove me. Cijelu noć mi svirajte, je li neki dan se priseli, jednovinu svoju ostavi, ali prije umro ja za nju, stvarno mi u moju ponosnu. Moja Dalmacija, sve se dobro zna, moja Dalmacija, sve se dobro zna, moja Dalmacija, sve se dobro zna, moja Dalmacija. Pa pun je trg, čovječe, jel čekate tramvaj? Ali nećemo o brojkama, bitne su naše poruke koje želimo poslati. Sretna sam što vas evo ovdje mogu 3. godinu za redom pozdraviti i da smo hodali za život, obitelj i Hrvatsku. Hvala vam jer ste omogućili da svi zajedno budemo dio nečeg predivnog, važnog, nečeg što budi bolju nadu u našu Hrvatsku. Ovaj hod je poruka svima koji odlučuju o našim životima. Vrijeme je da zaštite dostojanstvo svake obitelji, svakog oca i majke. Želimo podsjetiti svakog čovjeka da život počinje upravo začećem. Već začećem znamo boju očiju tog djeteta, boju kose i koliko će biti visok kad odraste. Nedopustivo je da 75% onih koji se odluče na pobačaj navodi kao razlog egzistencijalne probleme. To u prijevodu znači da je razlog 70% pobačaja u Republici Hrvatskoj bezobzirna i nesposobna politika koja je opustošila Slavoniju, koja je napunila pučke kuhinje, koja tjera žene da nedjeljom rade u trgovinama bez adekvatnih naknada. Ovo je poruka svima njima, ovako dalje neće ići. Pozdrav Zagrebe, prekrasno vas je vidjeti, ovo šarenilo, ove boje i hvala vam što ste nam omogućili ovaj predivan osjećaj. Hvala vam! Evo ja bi danas pozornice htjela poručiti nekoliko stvari, a prvo, educiranje i pravo na pristup informacijama ključan je dio obrane svakog začetog ljudskog života.
I zato smo ovdje i zato hodamo. A ono zbog čega smo isto tako tu je da ne možemo zatvarati oči, ne možemo gledati više egzodus hrvatskih obitelji koje odlaze u inozemstvo. Ne možemo podnijeti da obitelji važu da li one sebi mogu priuštiti dijete ili ne mogu. Pa ja vas sve skupa pitam i one koje sjede na Markovom trgu, da li je njima jasno što znači razmišljati o tome da djetetu treba kupiti školske knjige, da trebaju novce za prijevoz i da nemaju za sendvič ili užinu u školi. Jel znaju što znači kako se žena osjeća kada odustaje od života zato što je pritisnuta ekonomskim problemima, jer ona ne vidi izlaz. Mi smo u 21. stoljeću, država koja je Europskoj uniji, članica je NATO-a. Jesu li ovo problemi koje nije moguće riješiti? Puna su usta ljudskih prava, a temeljno ljudsko pravo na život spremni smo ugasiti pod krinkom slobode prava na izbor, slobode odlučivanja. Sloboda pojedinca prestaje... Hvala vam. Znači, sloboda pojedinca prestaje u trenutku kada mi tu slobodu drugome uzimamo, kada uzimamo tuđu slobodu i tuđi život. Sloboda odlučivanja u vlastitom tijelu je ono za što se mi zalažemo, ali nerođeno dijete nije moje tijelo. To je novo ljudsko biće koje raste u utrobi majke. Ja vas molim, najjače, dajmo nerođenima glas. Neka nas čuju, molim vas. Bravo ljudi i hvala vam. Još na kraju samo da ponovimo, sva ljudska prava počinju začećem. Poštujemo ljudska prava, poštujemo pravo život svakog djeteta i poštujemo svakog čovjeka. Hvala vam, vidimo se sljedeće godine. Pozdrav Zagrebe! Danas sam ovdje zajedno sa vama jer smo pozvani čuvati život svakog djeteta, braniti i štititi dostojanstvo žene. Danas sam ovdje zajedno sa vama jer smo za Hrvatsku, jer u ljubavi prema svom narodu ne damo se natkriliti. Jesmo li mi muškarci spremni preuzeti svoj dio odgovornosti za život svog djeteta i za majku svog djeteta? Pozvani smo biti društveno angažirani kako bi obranili obitelj koja jest temelj društva. Podsjećam sve na znanstvenu činjenicu da život čovjeka počinje začećem, te da je važno osigurati dostojanstvo ljudskog života od začeća do prirodne smrti. Želimo poslati poruku svakoj ženi, budućoj majci: nisi sama, život je dragocjen dar. Očekujem da odgovorni u Hrvatskoj provode zakone i osiguraju zaštitu žena koji toliko često imaju problema na radnom mjestu samo zato što se odlučuju biti majke. Mi muškarci koji danas hodamo Zagrebom, Splitom i Rijekom želimo poručiti: tu smo uz vas. Ovdje smo za svaku ženu i za svako dijete. Biti muž svojoj ženi i biti otac svom djetetu najzahtjevnija je i najljepša uloga u životu svakog muškarca. Hvala Zagrebe! Jesmo dobro? Može jedan pljesak za nerođene? Ovdje smo da poručimo
Dijete je najdragoceniji dar. Neka ni jedna majka, ni jedan otac ne odustane od toga dara. Jeste li znali da danas u mnogim zemljama ne samo da medicinskim pretragama eliminiraju drugačije, bolesne, već vam omogućuju da birate kako dijete želite, sa plavim ili tamnim očima. Da li je to sloboda? Ili to podsjeća na neka vremena koja ne želimo da se ponove? Korištenjem raznih medicinskih pretraga za otkrivanje neizlječivih bolesti imaju samo jedan cilj: eliminiranje bolesne djece. To je suprotno Konvenciji o ljudskim pravima i biomedicini, jer cilj takvih testiranja nije zdravlje, već prekid života takve djece. I osoba koja nije savršeno zdrava, kažu, nije vrijedna kao život osobe koje nemaju genetski poremećaj. Nedavno je Island objavio kako su 100% slobodni od Downovog sindroma. Mi ne želimo da hrvatsko društvo ide u smjeru ovakvog stvaranja čiste rase. Dio ljudske stvarnosti su bolesti. Neke su nasljedne, neke nisu. Neke bolesti se vide odmah, neke na početku života, neke u utrobi majke, neke u mladosti, a neke u starosti. Genetski poremećaji i bolesti ne oduzimaju vrijednost niti dostojanstvo ljudskom životu. Mi se zalažemo za društvo koje poštuje različitosti, te slabije i ranjivije štiti, a ne eliminira. Oni imaju pravo na našu solidarnost i potporu. Hvala Zagrebe! Htjela bih se ovim putem još svim volonterima zahvaliti i svim vama dobri ljudi da ste pomogli u organizaciji. Hvala vam najljepša i evo još jednom naš redar ima jednu želju. Ljudi, ja se ispričavam, malo ću preuzeti mikrofon na minutu, htio bi čestitati svojoj curi rođendan, danas je rođendan, pa bih htio pozvati na pozornicu. Dođi, Cigo! Pa da mi pomognete da pjevamo jednu: sretan rođendan ti, sretan rođendan ti, sretan rođendan Cigo, to ti želimo mi. Hvala lijepo, ispričavam se na smetnje. Hvala Hajdi, hvala Marijeti, hvala Dariju i hvala Ivani. Mi sad idemo malo slaviti život, jel se slažete?